Dragi gledatelji Štokajče, cijeli politički Zagreb bruji o Bolje možemo. Znate li što je to Bolje možemo? To zapravo nitko ne zna, mada su vijest o osnivanju udruge Bolje možemo objavili svi mainstream mediji, objavile su sve televizije, objavili su svi dnevni tisak, najvažniji dnevni tisak i bezbroj portala. Danas smo ovdje kako bismo razjasnili što je to Bolje možemo i s nama je predsjednik udruge Bolje možemo, gospodin Vinko Kojundžić. Lijep pozdrav, gospodine Kojundžić. Pa recite nam, što je to udruga Bolje možemo? Što ona znači? Čime se bavi ta udruga? Ne bi vjerovali, udruga je tek 2 mjeseca stara, već svi znaju za nju. Ja sam preuzeo ovaj tjedan udrugu, vođenje od Dejana Kljajića. Ideja je da okupimo sve one koji žele promjenu u gradu Zagrebu. Znači, svi mi koji vidimo da grad Zagreb ne funkcionira, idemo se udružiti bez obzira da li smo lijevo, da li smo desno, da li smo centar ili nismo ništa, ali idemo se udružiti, idemo promijeniti ovu vlast koja ne funkcionira. Pa je li to baš tako? Naime, novine pišu da je tu dobra suradnja sa jednom političkom strankom. Konkretno sa strankom BM365 spominje se Dejan Kljajić, koji je zastupnik te stranke u Skupštini. Spominje se gospodin Slavko Kojić, koji je predsjednik te stranke. Što je, o čemu se to radi? Dajte nam razjasnite malo. Dejan je krenuo, on je bio prvi predsjednik i pokrenuo je cijelu tu ideju. Ono što je Dejan sad odlučio, znači Dejan je odlučio da kreće osnivati novu stranku i odgovorno, za razliku od mnogih drugih u našem političkom životu, odgovorno je dao ostavku i rekao je ja sada više ne mogu voditi nepolitičku udrugu, ja krećem u osnivanje stranke, ja kao nestranačka osoba sam preuzeo tu odgovornost i nastavljamo misiju, a to je okupiti i lijeve i desne i centar. Videe koje objavljamo već pokazuju da surađujemo ne samo sa Dejanom Kljajićem, nego i sa drugim zastupnicima, a mogu ekskluzivno reći, imamo već dogovorenu suradnju sa još nekim gradskim zastupnicima i uskoro ćete vidjeti videe i sa njima. A, to je vrlo zanimljiv projekt i rekao bih inovativan projekt. Ja kao potpredsjednik Gradske skupštine iz redova opozicije imao sam istu ideju kao što vi imate sad s ovom udrugom, no tad još nije bilo zrelo vrijeme da se ta stvar ostvari. Pa recite mi, 8 mjeseci je do izbora, kako mislite, je li to realno, jer to malo suviše idealistički, ili je tu pravi žar da se zaista napravi nešto dobro za grad Zagreb, Bolje možemo od ovoga što radi možemo? Ja mislim da Bolje može sigurno će biti bolje nego što je sada. Gledajte, u 2 mjeseca svi pričaju o udruzi. Imamo milijone pregleda na društvenim mrežama i ovo što ste rekli u uvodu, mainstream mediji govore o nama. Znači, ako smo to napravili u 2 mjeseca, ja vjerujem da ćemo sljedećih 8 mjeseci napraviti čudo. A čudo glasi okupiti sve kontra ovoga što sad ne funkcionira u gradu Zagrebu i da napokon grad Zagreb profunkcionira. Ja vam držim palčeve za to i evo, mogu vam ovdje obećati da će moj YouTube kanal pratiti sve vaše aktivnosti. Imam ja jedno pitanje. Rekli ste, bili ste na političkoj strani, sad ste na novinarskoj. Gdje je ljepše? Izazovno je i jedno i drugo. Naime, čini mi se da novinarska ipak daje malo više širine, veći prostor, jer postoje razne vrste stege kad ste političar. Zato sam se ja odlučio da krenem u novinarski posao i da potpuno iziđem iz politike i ne namjeravam se kandidirati na lokalnim izborima, niti aktivno, ni pasivno više stranački djelovati. Novinarski posao pravi je posao. Hoćete se onda pridružiti platformi udruzi Bolje možemo? Idemo zajedno objavljivati široki spektar informacija o gradu Zagrebu. Recite mi, jeste vi sigurni da ćete biti neutralni, da nećete navijati za ovu ili onu stranu? Naime, 7 je različitih opcija političkih u Gradskoj skupštini grada Zagreba. Tu je i 6 ili 7 nezavisnih zastupnika. Tu još i izvana jurišaju mnogi nezavisni na mjesto gradonačelnika, nećemo sad spominjati imena, ali objavili su svoju kandidaturu. Vi ćete sve komunicirati i sa svima razgovarati. Sa svima, osim sa jednima, nećemo. Znači, nećemo razgovarati s ovima koji su sad na vlasti, razgovarat ćemo sa svima. Imamo vrlo jednostavnu viziju.
ključna je skupština. Znači ono što građani ne vide, vide gradonačelnika. Ali gradonačelnik ako nema većinu u skupštini ne može ništa. Naš fokus je da za listi za skupštinu grada Zagreba bude jedna lista. Jedna lista kontra ovih, a za gradonačelnika neka se kandidira kogod želi. Ko uđe u drugi krug, trebamo toga podržati. Znači, neka se kandidiraju svi koji žele biti gradonačelnici. Ja sumnjam da će Tomašević dobiti u prvom krugu 50% glasova. Znači, idemo pustiti da najbolji pokaže rezultat u prvom krugu i onda podržimo onoga ko bude imao najbolji rezultat u drugom krugu. Ali ono što je najvažnije, idemo napraviti jednu listu, to jest želimo pomoći da se napravi jedna lista, koliko god je to izgleda nevjerovatno, ali mi moramo napraviti promjenu u ovom gradu. Ovo ovako više ne može. Ja mislim da je potpuno zrela situacija za to i ja sam sasvim uvjeren ne samo da aktualni gradonačelnik Tomašević neće iz prve osvojiti 51%, preko 50% glasova, nego da neće biti ni približno tih 50% i svaki onaj tko bude drugi, taj će vrlo vjerojatno biti budući gradonačelnik grada Zagreba, ali da se malo vratim, znači vi prihvaćate da Štokajča objavljuje sve ono čime se vi bavite, jer to je vrlo jedan dinamičan, to je vrlo zahtjevan i vrlo zanimljiv program koji ste sada ponudili. Znači, mi krećemo ozbiljno. Ova dva mjeseca su pokazala pod vodstvom Dejana, dok je vodi udrugu, da smo prepoznati. Sada krećemo u sljedeću fazu, znači idemo u fazu gdje ćemo početi skupljati financijska sredstva da podupremo naše akcije i da podupremo sve one, znači ponavljam, sve one, bez obzira bili nezavisni, bili izvan skupštine sada ili bili obojeni bilo kakvom političkom bojom, koji žele promjenu. Znači, mi moramo okupiti ljude. Ako se ne okupe, povijest će im suditi. Svima onima koji će ići solo i rasipati glasove birača. Mora postojati jedna lista i to je jedina jamac toga da će doći do promjene u ovom gradu. Drago mi da se želite pridružiti. Vrijeme je da evo i ovakvi kao vi koji se sada kao s novinarske strane i bilo koji drugi novinari se pridruže i da zajedno počnemo obavljivati. I pozivam sve, uključujući vas, da krenemo zajedno na put promjene. Može ruka. Evo izvrsno, hvala vam lijepa. Mislim da ćemo napraviti dobar posao, ali ipak da neke stvari malo razjasnimo. Naime, vi ste poznat i po aferi Cijepi se. Što se tu događa? To je sve nešto mutno, nejasno, tu su sve kao zvuče kao neke zakulisne igre. Nešto se tu događa. Dajte nam, molim vas, razjasnite tu stvar sa projektom u kojem ste sudjelovali. Moji protivnici znaju samo jednu riječ protiv mene, a to je Cijepi se. Pa vrijeme je da to malo demistificiramo. Cijepi se je bila platforma, mi smo bili jedna od tri firme koja je radila. Radila je savršeno, nije padala, prošla je hrpu ljudi kroz nje, ali nikom je smetala. Smetala je konkurentu. Konkurent je platio jednog novinara da širi lažne informacije, to se zakotrljalo. Mi tada kako smo radili posao nismo smjeli izlaziti u javnost. Ali ono što mogu sad ekskluzivno reći, mi ćemo dignuti kaznenu prijavu protiv tih koji su lažno pričali priče narodu i zapravo radili štetu i oštetili državu. Jedan, kodnog imena Čupko, on je bio taj koji je lažirao informacije i jedan kodnog imena Neznalica, kako ga zovu, on je bio drugi koji je to plasirao. Znači, njih dvoje su pokrenuli tu lavinu, ja ću ih raskrinkati i staćemo na rep toj priči. Dobro, znači core business je bolje možemo, a dolijat će i stavit ćete soli na rep, spletkavom muci i ekipi i moći ćete se potpuno posvetiti onome čemu je posvećena ideja vaše udruge Bolje možemo u gradu Zagrebu. Ne samo soli na rep, ja ću ih poslati na hlađenje preko Save da se malo hlade i razmišljaju o svojim aktivnostima. I spletkavu mucu napravio sam dosta videa i ovu dvojicu, znači koju sam spomenuo, koji su zapravo njegovi suradnici u toj mračnoj, a ja to zovem raboti, ako nije prava hrvatska riječ. Hvala vam lijepa na ovom razgovoru, gospodine Kojundžić. I dragi gledatelji Štokajče, pozivam vas da zapratite ovaj YouTube kanal jer će on oslikavati vrlo dinamičnu političku scenu u gradu Zagrebu i uvijek će biti još onaj dodatni glas pred onima koji imaju sve medije. Lijep pozdrav, do sutra, do nove epizode na Štokajči.